Posljednjih smo godinu dana više nego ikad prije boravili u svojim domovima. Nastavno tome, formirani su novi trendovi u uređenju interijera, a sve ih možete pronaći u Miminim salonima namještaja. Danas, kada smo većinu svojih aktivnosti prenijeli u svoja 4 zida, češće se stvara potreba preuređenja ili osvježenja životnog prostora. Može se reći da kroz nove trendove na neki način kompenziramo stvari koje su nam trenutno ograničene. U dnevnim interijerima kroz prirodne materijale i boje pronalazimo povezanost s prirodom. U dnevnim boravcima dominira drvo i zemljani tonovi, koji pružaju smirenje i udobnost. Ratani i pruče više nisu rezervirani samo za vanjske prostore, već se uklapaju uz razne stilove. Biljka će oživjeti svaki prostor, a tople teksture su pun pogodak za naturalni stil. Kombinacija različitih dizajna i materijala sve je češća, pa možemo reći da je naš životni prostor postao umjetničko platno. Kako prošle godine, tako i u 2021. malo odvažnije biramo glamurozan namještaj i dekoraciju. U svoje domove unosimo dozu luksuza, koja je prije bila rezervirana samo za otmjena i javna mjesta. Elegancija i profinjenost koju smo prije nalazili u otmjenim javnim mjestima sada je ušla i u naše domove. Pažljivo birani elementi zanimljivog dizajna, zaobljeni rubovi i puno detalja prostoru daju eleganciju. Spoj klasičnog stila u kombinaciji s modernim elementima unose notu luksuza. Zidovima tako dominiraju trendi ukrasne lajsne, a prostorom efektne dekoracije. Više nego ikad prije kuhinje su postale središte kuće. Kada su domovi najčešće mjesto druženja, otvoreni kuhinjski prostori ostvaruju svoj puni potencijal. Tako kuhinjski otoci, pomoćni elementi namještaja i pomoćne konstrukcije postaju ključni za kuhinjske prostore, jer je to prostor gdje ljudi vole spojiti pripremu i konzumaciju hrane s ostalim aktivnostima. Pored trendova, opremate li kuhinju, možda ćete se odlučiti za klasičan bezvremenski model. Klasičan dizajn osigurava prostor s puno osobnosti i topline. Popularni rustikalni utori na frontama u kombinaciji s retro ručkicama svakom će interijeru dati osjećaj doma. I dok su posljednjih nekoliko godina zidovi držali trend neutralnih boja u spavačim sobama, u 2021. trend je sasvim suprotan. Žive, jake boje na zidovima prostoru daju puno osobnosti. Kod odabira namještaja za spavače sobe u trendu su tamni elementi. Upotpunjeni LED rasvjetom prostoru daju dojam profinjenog luksuza i elegancije. Odaberite kolekciju koja najbolje odgovara vašim potrebama i stvorite svoju unikatnu atmosferu u spavačoj sobi. Osvježite svoj dom novim namještajem ili dekoracijom i pripremite ga za vedrije proljetne dane. Cijelu Miminu ponudu možete pronaći u Rijeci na adresi Viktora Cara Emina 10 i u poslovnoj zoni Kukuljanovo.